Ako ne prođem tako dobro kao drugi, šta će moji rođaci misliti o meni? Kako da odlučim? Na putu nazad moje srce je bilo u previranju. S jedne strane bio je moj san o studiranju, kojem sam tako uporno težio toliko godina. S druge strane, ispunjavanje moje dužnosti kao stvorenog bića. Nisam ni htio odustati. U tom trenutku moje srce je bilo jako teško i nisam znao kako da odlučim. Kada sam shvatio da je moje stanje uma pogrešno, u sebi sam se pomolio Bogu: dragi Bože, znam da je mudro izvršiti svoju dužnost i želim je izvršiti, ali moj rast je premalen i brinem se da će moje učenje patiti ako ispunim svoju dužnost. U sebi se osjećam slabo, ali ne želim propustiti ovu priliku. Dragi Bože, neka me vodiš da shvatim tvoju svrhu. Te noći sam se prevrtao u krevetu i nisam mogao spavati. Uključio sam telefon i slušao himnu s Božjim riječima pod nazivom: iznad svega morate vjerovati u Boga. Ako želite vjerovati u Boga i ako želite postići Boga i postići njegovo zadovoljstvo, ako ne podnosite određeni stepen bola ili ne ulažete određeni napor, onda nećete moći postići ove stvari. Čuli ste mnoge propovjedi, ali samo slušanje istih ne znači da je propovjed vaša. Morate je upiti i transformirati u nešto što pripada vama. Morate integrirati u svoj život i unijeti u svoje postojanje, dopuštajući tim riječima i propovjedima da vode način na koji živite i da unesu egzistencijalnu korist i smisao u vaš život. Kada se to dogodi, vrijedilo je što ste čuli ove riječi. Ako riječi koje izgovaram ne donose uzlet u vaš život ili ne dodaju vrijednost vašem postojanju, onda nema smisla slušati ih. Dobit ćete od svoje vjere u Boga samo ako mu pristupite kao najvećoj stvari u vašem životu, daleko važnijoj čak i od hrane, odjeće ili bilo čega drugog. Ako vjerujete samo kada imate vremena i niste u mogućnosti posvetiti punu pažnju svojoj vjeri, i ako ste uvijek u zbunjenosti, onda nećete ništa postići. Riječ Svezak 2 o poznavanju Boga. Sam Bog jedinstveni. Kada sam čuo himnu Božjih riječi, bio sam toliko duboko dirnut da nisam mogao zadržati suze. Osjećao sam se kao da je Bog pored mene, kao da čuje moje molitve i koristi svoje riječi da me vodi i inspiriše. Shvatio sam da je vjera u Boga najvažnija stvar u životu, važnija od hrane, odjeće i zadovoljstva, i važnija od bilo kakve slave, profita ili budućnosti koju bih mogao imati. Sve tjelesne stvari su prolazne. Samo oni koji teže istini i postignu promjenu raspoloženja mogu se spasiti i preživjeti. Vršenje naše dužnosti je put kojim ćemo postići istinu i ući u stvarnost istine. U izvršavanju svojih dužnosti susrećemo se s raznim poteškoćama i problemima i otkriti razne pokvarene naravi. Međutim, to nas također potiče da više tražimo istinu kako bismo eliminirali vlastitu korupciju. Ako prisustvujem sastancima samo u slobodno vrijeme i ne obavljam nikakve dužnosti, već većinu vremena provodim učeći, onda ću sve rijeđe i rijeđe tražiti istinu kako bih riješio svoje probleme. Razumijet ću samo neke površne riječi i doktrine i neću moći ući u stvarnost.